Hvala vam lijepa, moje veliko poštovanje i svima dobar dan i hvala na dolasku. Dakle, današnja tema bit će činjenica da u Grčkoj još uvijek 102 hrvatska državljana čame u pritvoru. Ja ću vas za početak podsjetiti samo na vremenski tok. 8. kolovoza, nakon nereda u Ateni, u grčkom pritvoru završila su 102 hrvatska državljana i od onda su tamo. Pogledajmo malo što se zbivalo nakon toga, odnosno kako su predstavnici hrvatskih vlasti postupali u slučaju da su čak 102 hrvatska državljana u grčkom pritvoru i da se naravno postupak provodi, što i sada možemo vidjeti, budući da je gotovo sredina listopada, izuzetno sporo. 21. kolovoza premijer Andrej Plenković na neformalnom susretu u Grčkoj izjavio je: poštovani gospodin premijer Mitsotakis, rekao mi je, još nekoliko tjedana traće proces. Dakle, poštovani premijeru Mitsotakis vas je muljao, budući da je od onda prošlo već 7 tjedana, a to je bitno više od nekoliko. Nakon toga, predsjednik Vlade Republike Hrvatske rekao je da će se on pobrinuti da svi uhićeni imaju pravedan proces. Poštovani gospodine Plenkoviću, kakav je to pravedan proces koji eto traje već više od 2 mjeseca bez podizanja optužnice, bez ikakvih konkretnih dokaza uperenih protiv određene osobe? Dakle, narušena su osnovna prava postupka i narušena su prava hrvatskih državljana koji se nalaze u grčkome pritvoru. Nakon toga, 5. rujna, ponovno predsjednik Vlade Plenković izjavljuje: koliko razumijem, istražni proces ide s ovome kraju. Poštovani gospodine Plenkoviću, ne razumijete vi očigledno puno toga, budući da ste to rekli 5. rujna, danas je eto gotovo sredina listopada. Obmanjujete javnost tko zna iz kojih vaših osobnih ili osobno političkih interesa. 23. rujna, da nastavimo dalje, po europskom uhidbenom nalogu poslanom iz Atene, hrvatska policija uhitila je 9 hrvatskih državljana na području Republike Hrvatske. Za njih, slijedom europskog uhidbenog naloga i Zakona o međunarodnoj kaznenoj suradnji, Grčka traži izručenje. Za sada još nismo dobili odgovor hoće li ili neće ta devetorica biti izručena Grčkoj, no moramo se bojati, i to opravdano kada vidimo ovakvu frapantnu sporost hrvatske vlade i odgovornih osoba, da bi se i to moglo dogoditi. Da bi zbog nekog poltronstva, zbog neke usluge, bila ona unutar europskih pučana ili kakve druge političke igranke, ti ljudi, ta devetorica mogli biti izručeni Grčkoj, oprostite, da bi mogli biti izručeni Grčkoj, gdje će očigledno se samo pridružiti 102 hrvatskih državljana koji su već preko 2 mjeseca u pritvoru bez konkretnih dokaza, bez podizanja optužnice, i samo je pitanje koliko će dugo tamo ostati. Zato pozivam na odgovornost premijera vlade Andreja Plenkovića, ministra vanjskih poslova Gorana Grlića Radmana i sve ostale, ministra Malenicu jednako tako, naravno i ministra unutrašnjih poslova gospodina Božinovića. Što radite? Ima li Hrvatska i hrvatski državljani pravo da ih barem svojim glasom brane oni koji su ih i poslali da rade taj posao? Odgovorno tvrdim, hrvatska vlada zanemaruje prava 102 hrvatska državljana koji se nalaze u Grčkoj.